Kako zakon o prometu regulira kretanje biciklista? Kretanje biciklista? Da. A postoji zakon, ali mislim da je postoji to... Postoji zakon o prometu, da. Da, da je, ali mislim da to slabo uopće se i zna o tome. Biciklisti dobivaju kazne. Često ako prelaze pješačke prelaze sa biciklom, ili ako nemaju svjetla, ili ako voze u nekoj pješačkoj zoni. Da li znaš kako se regulira kretanje biciklista zakonom o prometu? Nemam pojma. Znate li kako zakon o prometu regulira kretanje biciklista? Pa znam, znači ako ima biciklistička staza, mora se po biciklističkoj stazi ili traci, a ako je nema, mora se u desni krug kolnika se kretati, to znam. Vozači bicikala dužni su se kretati biciklističkom stazom ili biciklističkom trakom, a ako one ne postoje, što bliže desnom rubu kolnika. Ja 30 godina putujem iz Novog Zagreba u centar i ja znam svaki rinzol. Ja znam svaku rupu i znam točno di ću kaj i onda samo ukalkuliravam nove momente koji dolaze, pješaci, auti, ne i ovo. I to sam htio dakle apostrofirati, da je bicikl kao jedno sredstvo koje diže apsolutno svjesnost čovjeka u trenutku gdje se nalazi, šta mu prilazi i da uvijek ima nekakve alternativne mogućnosti da nešto izbjegne. Uvijek postoji B plan. Gledam ove novovijeke bicikliste, oni često imaju, shvatili su koliko je bicikl moćno sredstvo i koliko se s njime zapravo može obaviti u gradu, užasno mnogo. Ne? Pa onda ajmo reći na neki način jure. To treba naučiti isto ono, ne, čovjek koliko smije zapravo uskladiti putnu brzinu, da je on se osjeća sigurno i da je siguran da nikog drugog neće povrijediti. Istovremeno je dobro da svi povećamo pažnju zapravo i našu svijest i savjesno da smo uvijek svjesni ko se od kuda kreće i od kuda dolazi. Što se tiče kretanja biciklista, to možemo opet ponoviti. Oni su dužni kretati se biciklističkim stazama ili biciklističkim trakama. Ako te trake ili staze ne postoje, onda se oni mogu kretati kolnikom, ali uz desni rub kolnika, opet pazeći na sigurnost sebe, a i drugih sudionika u prometu. Vozači bicikla, kada se približavaju raskrižju po bilo kojoj prometnoj površini, moraju se približavati sa posebnom pažnjom i usporiti svoje kretanje, bez obzira što se oni inače ne kreću brzo, ali brzina kojom se neki znaju kretati po gradu od 30-40 km na sat može biti kobna za bicikliste. Znači, usporiti kretanje i obavezno, ako ima drugih vozila, uspostaviti vizualni kontakt sa vozačem tih vozila radi svoje sigurnosti, a i radi toga da i vozači ovih drugih vozila se osjećaju sigurnije u toj situaciji. Znači, bit cijele priče izbjeći nekakve incidentne situacije, a ne tražiti krivicu unaprijed.